Kollege Jakovčić, es folgt nun Frau Kollegin Petir. Gospodine predsjedniče, situacija u Eritreji zvoni na uzbunu. Uspjela je sa vrha liste zemalja sa najvećim cenzurama i medijskim neslobodama skinuti čak i Sjevernu Koreju. Zemlja u kojoj ne postoji neovisno novinarstvo postala je ujedno i najveći i najstroži tamničar novinara u Africi. No Eritreja nije opasna samo za novinare. Progonjeni su i vjernici koji ne pripadaju četirima religijama koje eritrejska vlada priznaje. Narod koji živi ispod ruba siromaštva u strahu je od neograničene vojne regrutacije i prisilnog rada, konstantnih psihičkih i fizičkih maltretiranja. Te strah tjera 4000 Eritrejaca svaki mjesec da napuste svoju zemlju, a iz tih je razloga i cijela nogometna momčad pobjegla iz zemlje 2013. godine. Ne možemo govoriti o razvoju dok se krše temeljna ljudska prava. Eritrejci će radije umjeti u pokušaju da pobjegnu iz vlastite zemlje, nego li ostati živjeti u neljudskim uvjetima. Od siječnja je 14.000 eritrejskih izbjeglica stiglo u Italiju čamcima. Stoga je pitanje Eritreje postalo i problem Europske unije i pozivam Europsku uniju da ga počne rješavati. Hvala lijepo. Vielen Dank, Frau Kollegin Petir. Es folgt Herr Kollege Kelly. I've been calling for some time to reassess development aid, especially to countries that are corrupt, dictatorial,